Tata Marko, Lele. Minnie Mouse. Dobro, Minnie Mouse. Si snimio novi film, tata? Pa, snima se upravo. Pa, o čemu se radi film, tata Marko? Pa, Lele, radi se film o tome da se snima film. Kako misliš, tata? To uopće nije funny. Ma je. To je jako funny. Radimo film o tome kako tata snima film. Tata, to je bez veze. To meni nije smiješno. A je, Lea, pazi ovo sad. Tata, ne možeš prdnuti kao Cvjetko i reći da je to svaki put smiješno. A malo si se nasmijela. Možda malo, ali svejedno nije smiješno. Dobro, malo je smiješno. Ali tata, obećao si da će film biti o Cvjetku i Medonji. Šta je ono bilo? Pa, treba Medonja prevariti Cvjetka i mora biti funny. Dobro, Lea, kak bi to bilo? Pa, ti znaš, tata, ti radiš filmove, ne ja. Dobro, čekaj. Bok Medonja. Medonja, idi prevariti Cvjetka. Ja padam stalno, pa što vidim šta će to biti, kako će on prevariti Cvjetka. Bok Medonja. Želiš čuti moju novu poeziju? Dobro, slušaj sada ovo. Spjevat ću nešto točno o tebi, Medo. Lijepi Medo hoda kroz grad. Mene čeka strašan pad. Medonja, gurnuo si me. Želiš još čuti, ali gurnuo si me. A znači nećeš me gurnuti. Dobro. Ja sam jadan mali cvijet, moj život nije... Evo, nadam se da je to i bilo funny. Pa bilo je malo funny, ali možeš ti bolje, tata. Tata, umoran, nije spavao. Cijelu noć se zemlja tresla. Tata, tebi se u glavi trese. Kakva zemlja. Njemu moraš spavat ko Lea. Lea zaspi i ne probudi se, nikakvi potresi. Dobro, Lele. A sad tata ide malo spavati.